Dragi prijatelji, dobro večer. Moje ime je dr. Tihomir Rajčić, ja sam povjesničar, vanjsko-politički analitičar Slobodne Dalmacije i pišem o historiografiji. Ovo što vidite je moja knjiga Beogradske tajne Prvog svjetskog rata. Pisao sam je 4-5 godina, ne znam više ni sam koliko. Uspio sam napraviti izvorne dokumente iz Srbije. Ovo sve što ću pričat večeras i što sam pisao bezbroj puta u Slobodnoj i što je bilo u hrvatskim povijesnim istinama nađete kod Dujmovića, su srbijanski dokumenti. To je vrlo bitno. Gledamo priču iz perspektive službenog Beograda. To je vrlo bitno. Na kraju ću spomenuti zašto je to važno i danas. Oni koji misle da je povijest nešto što treba naučiti, pa onda zaboraviti, da je to mrtvo, griješe. Ova knjiga je važna za nas danas, jer otkriva što je i danas u Beogradu. Iako radnja se zbiva od 1905. do 1914. Ali je važna za nas danas. Ovo što ste čuli je četnička poskočica, četničko-ljubavna poskočica. Ovi četnici u Makedoniji nemaju veze sa onim četnicima koje smo mi zapamtili u Drugom svjetskom ratu. Mislim, nemaju toliko veze. Četnice se u Srbiji danas predstavljaju kao narodno-revolucionarna vojska. To ću reći opširnije poslije. Dakle, ovo nije ni osuđivanje, ni odobravanje. Činjenica. Ovo je prvo predstavljanje knjige. Odgađano je turistička sezona. Bio sam 4-5 puta s njom na televiziji. Prodano je 200 komada u Hrvatskoj, u Srbiji, u Hrvatskoj, u inozemstvu. Prijatelji iz Hrvatske su kupili i poslali u Srbiju. Prije tjedan dana sam dobio 2-3 maila iz Srbije. Dajte, pa da vidimo šta je istina. Jer je tamo zaista sve prenapuhano. Sad, ono što nas u ovoj priči zanima, ovo je ključni čovjek. Vi svi mislite da je on četnik, ali on službeno nije bio četnik. Ovo je Vojislav Tankosić. On je bio časnik srbijanske vojske. Dobio je 3 promaknuća. Dobio je odlikovanje za vojničke vrline. A uopće nije bio u vojsci. Bavio se četnikovanjem u Makedoniji. Dakle, nije bio, ali je bio. Vrlo je bitno. To ću ponoviti na kraju. Vojska Srbije ne namjerava napast Kosovo. Danas. To je Vučić rekao američkom veleposlaniku. Nećemo sigurno. A zašto su onda na granicama Kosova? Dakle, ta igra nije, ali je trajna. Ono što nas zanima, iza njega stoji otprilike 400.000 ljudi kojima je beogradska vlada izravno, i to Nikolu Pašića, dala otprilike 300 milijuna kuna u današnjem novcu. U razdoblju od 1905. do 1914. za terorističku djelatnost. Ja sam u knjizi napisao revolucionarno terorističko, jer oni su sebe vidjeli kao revolucionare. Ali meni je to državni terorizam i čućete poslije Dujmovića, kaže, u pravu ste, to je državni terorizam. Zato, bez razotkrivanja njega, da je on uhićen 1914. kako treba. On je uhićen 1914. pa su ga nakon 2 dana pustili. Vučić je uhitio svoga prijatelja koji je upao na Kosovo i zamislite, nakon 2 dana ga je pustio. Svaka sličnost nije slučajna. Ovo mi je najdraže. Knjiga ima 2 znanstvene recenzije. Jedna je moj prijatelj, profesor dr. Anđelko Milardović. I ova je knjiga napisana da ne stoji na polici. Ima 9-10 dijelova. Svaki dio se može pročitati ponaosob. Najvažnije 5. dio. Detaljno je opisano koliko je beogradska vlada trošila novaca za što. Postoje i dopisi. Dajte njemu toliko i toliko novaca, zaposlite njegove ljude. Pazite, četnici koji su dobili državno zaposlenje, pa ćemo ih zvati ponovo kad bude trebalo.
srbijanski dokumenti. To je bitno. I iz toga vidimo stvarnost, ali ćemo se i zabaviti. Ona donosi i zapravo ljubavne tračeve. Dakle, kralj Aleksandar se oženio ženom od 9 godina starijom, pa su ga mrzili i nju i njega zbog toga, Aleksandar Obrenović. Pa su pokušali krivotvoriti da je ona trudna, pa je bio europski skandal. Pa mu je savjetnik mu je rekao, predsjednik vlade je rekao u 4 oka kralju, gledajte, ona je presušena, ona vam ne može roditi sina. Baš tako brutalnim riječima koji su donesene ovdje. I u tom razmišljanju su ih na kraju izrezali, sad ćete vidjeti, izrezali su ih mačevima i to je, ova knjiga donosi i brutalne epizode. Dakle, Vojislav Tankosić, ali svugdje se piše kao Vojin. Dakle, 11. lipnja 1903. Ruski veleposlanik Nikolaj Čarikov u 4 sata ujutro došao ispred kraljevskog dvora i rekao časnicima koji su bili tamo: za ime Božje gospodo, odnesite njihova tijela unutar dvora. Nemojte ih ostaviti na kiši, izložene pogledu javnosti. Točka. Padala je kiša tog dana. 2 sata prije toga su ti zavjerenici, među njima je bio on, tražili su kralja i kraljicu po dvoru. Onda su se ovi skrivali. Onda je nestalo struje, pa su se oni sakrili u nekakvom ormaru, pa je kraljica zabunom zvala vojnike, jer su vojnici mislili da su na njihovoj strani. I onda ima jedna scena koji kaže, kralj izlazi iz ormara, onda kaže vojnicima: šta je vama, vi ste se zakleli meni na vjernost, jer kao, oni su lojalni kralju. Onda su ovi gledali su se 2 sekunde, onda je jedan od atentatora izvadio pištolj, kao, evo ti nas zakletva vjernosti, bum, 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 i onda su ovi drugi bum, bum, onda su izvazili mačeve, pa su ih sasjekli i bacili kroz prozor. Detalji su unutra, i onda su sami ovi koji su to počinili rekli, to je bilo nekako u hipu. Stravično. Te su se u stvari u Hrvatskoj događale u 18. stoljeću. U 19. nisu. Dakle, ovo je sad... Ima još groznih epizoda koje su navedene tu. Jednu ću poslije ispričati posebno. Jednu knjigu koja je sveučilišni udžbenik u Srbiji, zbog toga ne mogu čitati. Međutim, ispričavam se, ni Vojislav Tankosić, ni Nikola Pašić zapravo su apsolutno sporedni. Srbija je onda imala 2,9 milijuna stanovnika. Imala je BDP neopisivo mali. Većina stanovnika je, Hrvatska je onda bila siromašna. Srbija je bila još gora. 90% stanovnika živjeli su od primitivne zemljoradnje, postojala je nešto malo industrije, posudili su 90 milijardu eura od svugdje da bi se mogli naoružati. Ovo je sad pojednostavljeno, u knjizi je to objašnjeno detaljno. Međutim, važno je ovo. To što se dogodilo u nekoj maloj Srbiji je nevažno. Međutim, u tadašnjoj Europi Njemačka je bila u središtu Europe golema velesila. Ovo je njemačka interesna zona, Francuzi i Englezi su se jako bojali, Francuzi najviše. Hrvatski intelektualci tadašnji su kopirali Francusku. Strašni grozni Njemci. Britanci su se pokušali pogoditi s Njemačkom, pa to nije išlo. Pa su im postali neprijatelji. Njemačke su se bojali Italijani, ali bome i Austro-Ugarska koja je bila saveznica. Njemačka je dominirala područjem od Sjevernog mora, Baltičkog mora, do Crnog mora de facto, jer je rumunski kralj bio Njemac, do Jadranskog mora. Hrvatska je bila u njemačkoj interesnoj zoni. Kad dođete kući, razmislite je li Hrvatska danas u njemačkoj interesnoj zoni. Iako je Europska unija, iako se svi narodi kao u Europi vole, razmislite je li Hrvatska u njemačkoj interesnoj zoni i koliko odluke službenog Berlina utječu na službeni Zagreb. No, dobro, vratimo se mi u povijest. U takvoj situaciji svi su šuškali oružjem.
905. su prvo šuškali malo. Pa su 912. kad je izbio Balkanski rat, svi jako šuškali. Nakon Sarajevskog atentata gledali su ko će prvi potegnuti. I onda ti kad ti dođe neki blesavi mladić, i namjerno upotrebljavam takav izraz, jer se to vidi iz literature, neki blesavi mladić koji ubije prestolonasljednika u Sarajevu, onda su svi potegnuli. I eto ti Prvog svjetskog rata. Da nije bilo tog blesavog mladića koji ima jako veze s Beogradom, ne bi ni bilo Prvog svjetskog rata. Ili bi bio kasnije, ili bi bio drugačiji. E sad, ovo je ljuta rana na srcu mome. Prije Prvog svjetskog rata, Bugarska i Srbija su, recimo tako, gledali kako bi podijelile Balkan pod okriljem Rusije. Naravno, Rusija je veliki brat, ako vas to podsjeća na danas, dobro vas podsjeća. Bugarska je namjeravala od Dunava do granice Albanije, do Egejskog mora stvoriti veliku bugarsku državu. Ključna je bila Makedonija. Srbija, koja je bila mala zatvorena zemlja, prometno ovisno o Austro-Ugarskoj. Htjela je izaći na Jadransko more ili na Egejsko more. Ključna je, pogađate, Makedonija. Bilo je potezanje. Zato su se sve već etničke akcije događale u Makedoniji. Srbi su ubijali Bugare, Bugari su ubijali Srbe, osmanski vojnici su ubijali Bugare i Srbe, plus Grci. Apsolutni nered. To je kontekst. E sad, bolna hrvatska rana. Hrvati su stvarali jugoslavenstvo. U Hrvatskoj jugoslavenstvo postoji od početka 19. stoljeća. I Hrvati koji su išli za stvaranjem Jugoslavije nisu mogli vidjeti ovo. Ovo je pogodba Srbije i Bugarske pod okriljem Rusije. Rusija je otprilike rekla: ma dajte, pustite Bugarima Makedoniju. Makedonci su Bugari. A vi imate prirodno područje širenja među južnim Slavenima. I onda je to trebalo biti Južnoslavensko kraljevstvo. I naravno da je to Srbija. Nikola Pašić je još krajem 19. stoljeća napisao, kaže: u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini postoje Srbo-Hrvati koji su jedan narod. I oni nemaju svoje države ako ta država nije Srbija. To su njegove riječi. 1914. za Slovencem je najluđe. Išao je u 1914. baš u ovo doba. Išao je u službeni posjet caru u Rusiji, dakle, traži 100-200 pušaka među ostalim. I onda je pričao o Slovencima. Hrvati su naravno Srbi. Svi u Bosni i Hercegovini su naravno Srbi. I jedva čekaju da ih Srbija oslobodi. A Slovenci kao imaju svoje iskvareno narječje, ali će se posrbiti. Sad ja pojednostavljeno prepričavam pola stranice teksta. A ruski car je rekao: a je. I vi ćete imati 500 000 vojnika. A pa vi ste velika sila. To je razmišljanje, to je u pozadini ovoga jugoslavenstva. Inače, ovaj zemljovid je sa sveučilišta Houston ili nešto tako, slabo se koristi u Hrvatskoj, jer zbog nasljeđa jugoslavenstva mi smo svi kao južnoslavenska braća, pa onda bi se trebali kao voljet, ne računat, nego se iskreno voljet. Što je, mislim, veliki nedostatak. Dakle, ovo je ta zamljiv... I ovo je Nikola Pašić. Ta Srbija je imala, vidjet ćete i kasnije, u knjizi piše, postoji 5-6 varijanti. Kad je izbio Prvi svjetski rat, najmanje do Klagenfurta. I to je poslao Englezima i Francuzima i Rusima, slažemo se. Molim lijepo, dokumenti. Dakle, ovo se tiče nas, sve. U pozadini ove priče zbivalo se nešto što su u Srbiji tada nazivali, dakle, ja govorim čitavo vrijeme o vladi, da ne bi bilo nesporazuma. Ljudi su skloni i kad razgovaram sa obrazovnim ljudima iz Srbije, kad razgovaram s našim ljudima, kažu nije vlada kriva. Kao nisu ljudi krivi. Pa ja i ne govorim o ljudima. Ja govorim o 50 ljudi koji su bili u vladinom vrhu. Koji su se izmijenili. Oni su imali dvije stranke. Radikalna stranka i samostalna radikalna stranka. Koji su se izmenjivali na vlasti. Ali su otprilike htjele isto. E sad, beogradska vlada je 1905. organizirala revolucionarnu terorističku mrežu.
koja je djelovala u Osmanskoj Makedoniji, u Makedoniji, koja je bila u Osmanskom carstvu, i djelovala je od 1908. u Bosni i Hercegovini. S tim da 1908. su časna riječ, obećali su europskim državama, časna riječ, raspustit ćemo četničke postrojbe koje upadaju u Bosnu i Hercegovinu. Nisu ih raspustili. Ali su dali časnu riječ. Beogradski vladin vrh. E sad, u ovoj priči, ovaj mladić, Vladimir Gačinović, ako ste ikad čitali, ako ste u srbijanskoj i jugoslavenskoj historiografiji, on mladi zaneseni pjesnik, koji je sanjao revoluciju i slobodu. Ja vam sad prenosim njihovo mišljenje. Dakle, ujedinjenje jugoslavenstva, naravno pod okriljem Srbije. U stvarnosti, Vladimir Gačinović je za potrebe beogradske vlade organizirao, među ostalim, terorističku mrežu u istočnoj Hercegovini. U Čapljini je angažirao lokalnog pravoslavnog svećenika da organizira terorističke skupine koje će srušiti most kod Gabele i pokidati telegrafske linije. To je njegovo izvješće vladi. U Trebinju je lokalnog trgovca uhvatio da organizira terorističke skupine koje su trebale uništiti lokalnu željezničku prugu i infiltrirati se u austro-ugarsko utvrđenje u Trebinju. Tamo su planovi još navedeni. To se tako radi. Ali to onda nije jugoslavenstvo onako kako smo ga mi zamišljali tijekom 20. i kako su nas učili. E da, u ovoj priči su svugdje novci. Danas sam razgovarao sa gospodinom Ivo, šta me je ljubazni vozač općine, razgovarali smo i zaključili smo da je bolji život kad imaš novaca. Nismo baš otkrili neku mudrost. Međutim, ovaj Vladimir Gačinović je odslužio otprilike godinu dana svoga četničkog staža, bio je pjesnik i organizirao tu terorističku mrežu, a onda je dobio 12.000 kuna stipendije mjesečno za studij u Švicarskoj. Skoro poštena računica. Beogradska vlada je rješavala tako ljude. Dakle, ti ćeš služiti, nakon toga studiraš negdje vanka. I naravno, širiš srpsku ideju. Skoro logično. Ali ponavljam, to nije jugoslavenstvo. Onako kako su nas svi učili. Ima tu i laganja. 1907. Velika Britanija zna sve. I danas zna sve. Vjerujte mi. Čitam i onda i danas. Oni su znali kad će Putin. Točno su znali gdje će i kako napast Putin. Ali nisu rekli Ukrajincima, tek kad su se dogovorili s Amerikancima. 1907. Pašiću je došao britanski veleposlanik i rekao mu, gledajte, znamo mi da organizirate četničke družine koje ubijaju civile, bugarske civile u Makedoniji. Dajte, prestanite s time. Pojednostavljeno u knjizi, to je jedna stranica teksta. Pašić je rekao da ne. Vlada Srbije je trošila otprilike 35-36 milijuna kuna godišnje na taj terorizam. Britanska vlada je znala da oni troše. Kaže, to što je Narodna skupština odobrila, to je za kulturnu djelatnost i za srpske izbjeglice iz Makedonije. A četnici su se organizirali sami. I sami se financiraju. Istovremeno on piše, dakle, te iste 1907. Postoje dopisi, dajte tom četničkom vojvodi toliko, dajte tom četničkom, dakle, to je laganje. Ja sam u knjizi napisao zataškavanje, ali se može nazvati laganje i sad ti dokumenti imaju i živopisnih priča. U Makedoniji je djelovao čovjek koji se zvao Nace, nisam mu našao prezime. On je išao od grada do grada, od krčme do krčme, bančio na račun beogradske vlade, slao izvješće, dakle postoji izvješće. Vojvodi Naci za ručak, za večeru, za vino, za kavu, za duhan. U rangu 30-40 tisuća kuna mjesečno. Naravno, on je se mlatio i s Bugarima, po Makedoniji mlatio se i s Turcima, ali to je dio priče. E sad,
moram priznat, pripremajući se za ovo, došao sam do onoga što mi je Dujmović rekao, poslušajte. U tom ministarstvu vanjskih poslova postao je konzularni odjel koji su išla, službeno nisu išla. Ali službeno jesu išla. Odluke o tome išle otprilike 25 milijuna kuna u današnjem novcu godišnje za četničke dragovoljce, za agente, za, recimo, srbijanski konzuli su na Balkanu dijelili novce za prosrpski aktivizam i dijelili su oružje novce četnici. Ima tu navedeno, jedan konzul je kasnije sam u svojim sjećanjima. I tako kaže, kako je preključario oružje u diplomatskoj torbi preko osnovne granice? To je srbijanski državni terorizam. Ovo je snimljeno krajem lipnja prošle godine. U tom trenutku sam mislio da Dujmović pretjeruje, međutim sad nekako mislim da je vrlo pošteno i vrlo točno reći državni terorizam. Ja sam ovdje rekao 25-6 tisuća kuna, u međuvremenu smo imali inflaciju. Pa je otprilike 36 tisuća kuna godišnje. Milijuna kuna, oprostite. Dakle, i pazite, čitavo vrijeme beogradska vlada je znala da se priprema rat, oni su znali da izvode gluposti, ovo su Pašićeve riječi mjesec dana prije izbijanja rata, 2 mjeseca. Imaćemo vremena popraviti financijsko stanje, podignuti poreze i mobilizirati još vojske. Spremiti vojsku, mobilizirati seljake, koje će uvjeriti da se bore za srpsku stvar. I čekati razvoj velikih događaja koji se spremaju. Na tome treba raditi i Rumunjska, Rusija, Srbija, Crna Gora će ići s nama. Jednoj maloj Srbiji, koja doduše onda nije bila tako mala, u međuvremenu se povećala, predsjednik vlade zna da će izbiti Prvi svjetski rat. I priprema se. Kao fol nije, a zapravo je. Ovo je između 12 i 16 tisuća kuna. 1000 dinara. Ovakve novčanice su, narodski rečeno, šetale od Nikole Pašića, koji je bio predsjednik beogradske vlade i ministar vanjskih poslova, i Vojislava Tankosića, koji nije bio četnik, navodno, i koji je navodno bio časnik srbijanske vojske. A u stvarnosti su išli dopisi, postoje platne liste. Postoje platne liste. Dajte Tankosiću toliko. Dajte im, zaposlite njegove ljude. I to u srbijanskoj historiografiji se jako trude. Pašić nije kriv, Pašić nije znao. Koliko znam, on nije imao nikakav mentalni poremećaj. Dakle, s jedne strane je pisao, i lijepo postoje dokumenti da je napisao. Znači da je vlada odgovorna, molim lijepo. Na stranu što se to nekome ne sviđa. I najluđe mi je, ovo je za smijanje, ne znam koliko ćete se vi nasmijati. Dakle, prije 2-3 godine kad sam nabavio te srbijanske dokumente, to je tako, evo ovoliko debelih knjiga, dokumenata ćirilicom, i ja sam to nosio sa sobom na plažu, čitao, i našao sam ovaj odlomak. Nikola Pašić piše svom, recimo tako, županu, prevedeno na hrvatski. Možete izdati streljivo, ali pozorno da se ne sazna ni sa koje strane. Molim lijepo. Oružje ovih četnika je skrivano u županijskim upravama širom Srbije. To se, mislim da se zvalo okruzi. Ja sam se čitav dan smijao ovome. Mi nismo, ali jesmo, ali dajte, ali nemojte da niko dozna. Mislim, to je na kraju krajeva obavještena djelatnost, ali to onda nije jugoslavenstvo na koje su nas učili. To namjerno podcrtavam. Ovo kažem svima. Ovi koji su, moji prijatelji koji su pristalica jugoslavenstva nemaju šta reći kad su ovo podaci. Sad, za crnu ruku su svi čuli. I u svjetskoj historiografiji, zapadnoj, mislim, prvo na europsku i američku historiografiju, njemu Apisu, Dragutinu Dimitrijeviću Apisu, pridaje veliku važnost jer je on bio šef vojno-obavještajne službe. Međutim, u tim
srpskim kombinacijama. Imamo vladinu terorističku organizaciju, imamo Crnu ruku, koje kao ne znaju jednu za drugo i kao ne vole se, i zaista se ne vole, ali su u obe organizacije isti ljudi. Kad je Austrija radila istragu, nikako im nije bilo jasno. I Crna ruka i Narodna obrana, to im se sve pomiješalo. Kad sam pogledao u dokumentima, dakle, Crna ruka je htjela sve. Htjela je državni udar u Srbiji. On je doveo Karađorđevića na prijestolje, htio ih je maknut. Jedan njegov poznanik je u 4 roka rekao: prethodnog kralja smo bacili sa 1. kata. Ovog kata kralj ćemo baciti sa 3. kata. I aj ti budi kralj. Tako. Da ne znam kako ima čvrstu vlast. I to je još konjički časnik koji je u kraljevoj gardi. Htjeli su maknuti Karađorđevića. Pa su razmišljali o tome hoće li uvesti republiku. Osim njega, apsolutno mi je živopisan Bogdan Radenković, pravoslavni raspop, diplomat i agent beogradske vlade, kojega je beogradska vlada 1912. htjela instalirati za pravoslavnog biskupa u Makedoniji. Vrhunac. On sam kasnije u svojim sjećanjima u tim dokumentima piše: pa malo je nezgodno, ja sam odavno raskrstio sa vjerom i završio je ovu pravoslavnu bogosloviju. Ali kaže, ja sam davno raskrstio s vjerom i sa tim stvarima, ja se bavim time čime se bavim. Ali iz političkih razloga ga htjeli staviti za biskupa. Sad, htjeli su maknuti kralja. Htjeli su stvoriti Srbiju koja bi obuhvaćala srpske pokrajine koje su otprilike ovako: Bosna i Hercegovina, Crna Gora, Makedonija, Kosovo, čitava Hrvatska. I na tom području su imali svoje ljude. Jer su navodno svi ti ljudi Srbi. Iz njihove perspektive. I naravno su htjeli uništiti Austro-Ugarsku. Pazite, Austro-Ugarska imala 51 milijun stanovnika. Srbija je imala 4,4 milijuna stanovnika nakon Balkanskih ratova i bila je multietnička država isto kao i danas. Je li znate da je Srbija jako multietnička država? Jako, jako. Kao država srpskog naroda, ali opet je to neko carstvo balkansko. Samo malo. Sad. Zadnjih godina me ljudi pitaju zašto se uopće bavim Srbijom. Kad neko vidi da sam pročitao ovoliko dokumenata, zašto se ne baviš našom poviješću, ima to dosta neistraženoga i to je istina. Međutim, ovo se nas jako tiče. I to je jako. Ovo je Franjo Ferdinand, austro-ugarski prestolonasljednik. Bio je vrlo strogi katolički konzervativac. Oženio se s Sofijom iz niskog plemića. Dakle, on se trebao oženiti nekom princezom. Oženio se običnom plemkinjom. Posvađao se sa stricem Franjom Josipom zbog te žene. Ona je također bila vrlo stroga, konzervativna katolička gospođa. On je htio preurediti Austrijsko carstvo. Postoji bezbroj planova preuređenja Austrijskog carstva. Ovo je jedan, a nemojte nikome reći, ovo je meni najzanimljivije, da budem iskren, 2014. jedan američki povjesničar kaže, kad pogledate taj zemlje, pa to je velika Hrvatska u okviru preuređenog Austrijskog carstva. Dakle, da budem iskren, dosta mojih prijatelja mene ovo dira. A nemojte nikome reći to. Sad, kad je on ubijen u Sarajevskom atentatu 28.6.1914. srbijanski veleposlanik u Beču, Jovan M. Jovanović, u Hrvatskoj je poznatiji kao Jovan Jovanović Pižon, ima ga u Hrvatskoj enciklopediji. Bio je obrazovani gospodin. Kaže ovako: uklonjen je strah od trijalizma, o čemu se često priča razgovaralo u okolini prestolonasljednikov, kao i najradikalnijem rješenju jugoslavenskog problema. Halo? U ovoj računici
Velikoj Hrvatskoj su se u budućnosti trebali priključiti Crna Gora i Srbija. I u okviru preuređenog Austrijskog carstva. Ovakvo rješenje Jugoslavije, o tom da se zaista govorilo o rješenju jugoslavenskog pitanja, ovako rješenje jugoslavenskog pitanja, ono dovodi u pitanje istarski svijet i veliku Srbiju. Imamo državu koju je glavni grad Zagreb i koja je okupljena oko Hrvatske. I naravno da je on grozan i opasan i strašan. On je imao svoje nedostatke, međutim, ovo se tiče nas. Ja sam ljetos, ima na portalu Slobodne Dalmacije, ima opširna analiza njegovih planova. Hrvatska je trebala imati ograničenu državnost u okviru tog carstva. Da, velika Hrvatska, ali sa ograničenom državnošću. I to moji poznanici koji su pristalice jugoslavenstva kaže, pa šta hoćeš, to ti ne bi bila Hrvatska. I da, 1921. je Hrvatska ukinuta u Jugoslaviji. I obnovljena je tek 1938. Ukinuta je Hrvatska država u Jugoslaviji. To je bitno. A ona koja je obnovljena 1945. je bila krnja. I još jedan dodatak. Franjo Ferdinand je planirao biti jaki vladar, sa jakom vojskom, strogo katolički, militaristički. Kad su ga pitali što namjerava s Balkanom, zapravo ga uopće nije znao. Kaže, ima li tamo katolika? Nema, pa onda me nije briga. To su njegove riječi. Dakle, to su podaci i ja sam siguran da bi dosta ljudi danas, 90% mojih poznanika bi danas potpisalo program Franje Josipa. Katolički konzervatizam je velika Hrvatska. Sad, ovo će biti kratko. Ja vas molim, pokušajte. Ja se već 4 stoljeća bavim srpskim nacionalizmom i u Dalmaciji i na Balkanu i znam sve trikove i finte. I sad pokušajte. Pjevač nas, ovo je Guslar jedan, snimljen prije 10 godina. U Srbiji su guslarski festivali danas. Pogledajte kako nas je guslar posrbio. Mi smo navodno Srbi jer ga razumijemo. To je takva logika. Nakon nastupa u ovoj hrvatskim povijesnim istinama, dobio sam na mrežama, na ovim društvenim mrežama dosta poruka, neću sad psovanje spominjati. Kaže, jel me razumeš? Pa je, razumijem. A eto vidiš. To je takva razina razmišljanja. Gavrilo Princip je u glavi imao kosovski mit. Kosovski mit pojednostavljeno. On je meni jako zamoran. Jer je potpuno iracionalan. Pojednostavljeno ide. 1389. Srbija je pretrpjela poraz. Postala je vazal Osmanskog carstva. Nestala, iako nije nestala kao država, po tom kosovskom mitu je prestala biti država i preselila se na nebo. I nebeska Srbija je bila do 1912. dok srpska vojska nije osvojila ili oslobodila Kosovo. Ako mislite da pretjerujem, se sjećate lani kad je Novak Đoković imao pobjedu? Ima nakon tenisku pobjedu i onda je negdje u Wimbledonu i negdje izvalio oduševljenja, kaže, Srbi su nebeski narod. Onda me zove urednik, kaže, tiho, šta je njemu? On se percipirao ga kao normalnog europskog Srbina sa tim provalama. Ja sam sad njemu ispričao što sam onda ispričao, ma je, zezaš se. Ma nije, brate. Srbija je u ovom trenutku opet na nebu. Zašto? Jer nema Kosova.
Po tom kosovskom mitu. Sad, možemo se mi rugat, ali to je ozbiljan emocionalni politički činilac. I zbog toga može izbiti rat. Sad, Gavrilo Princip je sa sobom imao od 100 do 1000 dinara različito izvorima, znači od 1600 do 16.000 kuna. Revolvere i bombe. Ja ne bi ja dao nekome 15.000 kuna i bombe i oružje da se šeta okolo. I to je bitno. To sam često puta napisao. Šta se ovo tiče nas? U Beogradu je balkanski vuk. To je vuk, a ne psić. To je vrlo bitno. Kažu mi prijatelji, mi ćemo vuku iskupati panče, la. To nije realistično. Ovo je meni smiješno. Ste čuli za Miška Jovanovića? Ime mu je vrhunsko. Ovo je stvarna osoba, obješen je 1914. Ide ovako. Miško Jovanović je bio tajni agent beogradske vlade. Te revolucije u Bosni i Hercegovini. Za javnost je bio trgovac, aktivist Srpskog kulturnog društva Prosvjeta i predsjednik Srpskog gimnastičkog društva Sokol. Dakle, molim lijepo, kulturni amaterizam. On je u Srpskoj čitaonici u Tuzli 3. lipnja 1914. dočekao Gavrila Principa i još dvojicu sarajevskih atentatora. I tamo je, oni su njemu kazali, momci, hrabro i tako dalje, bavili su se policije. Nekoliko dana iza toga došao mu je drugi beogradski agent, donio je kutiju sa bombama. Kutija sa cipela sa bombama. Je li ko od vas dobio kutiju od cipela sa bombama? Ja nisam. Dakle, donio mi je agent kutiju sa cipela s bombama, on ih je iz Tuzle prokrijumčario vlakom u Doboj, a drugi agent ih je iz Doboja u Sarajevo prebacio. Miško Jovanović je bio punoljetan u trenutku ovoga što je radio, zato je osuđen na smrt i obješen. Gavrilo Princip je bio maloljetan. Falilo mi je mjesec dana do ispunjenja, do punoljetnosti, koja onda je bila 20 godina. Austro-Ugarska je bila pravna država. Molim lijepo, neko ko nije maloljetan, nećemo ga objesiti, nije smrtna kazna, za maloljetne osobe je 20 godina tamnice. Miško Jovanović je obješen. I sad, jedno pitanje, na kraju. Ima li danas osoba kao Miško Jovanović, koja iza kulturnog amaterizma promiču tajnu politiku Beograda? To ostavljam pitanje svakome od nas. Ja sam čuo razne odgovore na ta pitanja. Sad, pogled iz Europe. Velika Britanija je znala, Francuska je znala, Austrija je znala napola. Ovo je britanski ministar vanjskih poslova, vrlo obrazovani gospodin, koji je znao sve što se događa. Oni su imali izvrsnu obavještajnu službu. Otprilike, možda je Srbija kriva. I kao suđenje u Sarajevu. Nakon sarajevskog atentata, Austro-Ugarska je provela istragu. I za otprilike mjesec dana su sakupili dokumente, pa da. Tankosić nije nikakav časnik srpske vojske. Pa on je dilao bombe i oružje, halo. Britanski veleposlanik 1912. je išao u ministarstvo vanjskih poslova Srbije. Inače, pazite, ovo su preuzete iz jedne srbijanske knjige o Ralfu Pađetu. Ralf Pađet je prezirao Srbiju. Bio je veleposlanik u Kini, u Europi, onda kad su ga zakaznuli, poslali u Srbiju, bio je bijesan. Među ostalim kaže, pazite što kaže ministru vanjskih poslova, u redu je što se Srbijanci pretvaraju kako se neće miješati u Austriju, ako ih ona ostavi na miru. Ali se oni jednostavno ne mogu odreći intrige, jer je perspektiva stvaranja Južnoslavenskog kraljevstva skoro neodoljiva.
Ralf Padžet nema razloga lagati. On nije zločesti hrvatski nacionalist. On je Britanac kojeg nije bilo briga. Konstatira činjenice. Istraga je došla do Vojina Tankosića, Austro-Ugarska. I onda su Austro-Ugarska tražila izručitelja Vojina Tankosića. Ili da dođu austro-ugarski agenti, ispitaju Vojina Tankosića. Beogradska vlada je rekla da to ne dolazi u obzir jer je to kršenje nacionalnog suvereniteta Srbije. Nakon toga je Austro-Ugarska objavila rat Srbiji i tako je započeo Prvi svjetski rat. Da je Tankosić uhićen onda, ispričavam se, da je Tankosić uhićen onda, drugačija bi bila povijest Europe. Zato je ova knjiga, ovo je 1% knjige, zato ova knjiga Raskrinkavanje službenog Beograda. Sad, danas, meni je urednik često puta više ne govori, ali do prije par godina je govorio, dakle, tiho, nemoj mi s tom poviješću, daj mi nešto aktualno. Kao da se nešto promijenilo. Nije. Ovo je briselsko-vašingtonski pogled. Članak je dostupan na internetu. Mislim da sam ga, ovo je objavljen u PDF-u na internetu. Dakle, povijest je živjeti otprilike ovako. Srbijanski predsjednik Vučić ima vojno-terorističko obavještajnu mrežu koja djeluje u Crnoj Gori i na Kosovu. U Bosni i Hercegovini mu ne treba jer tamo postoji srpska država. Republika Srpska je srpska država. Međutim, tu mrežu ne čine četnici nego navijači. Živopis nam je skupina navijača huligana koji se zovu janjičari. To je neki partizan. Oni služe za izazivanje nereda na Kosovu. Ti su se janjičari potukli sa KFOR-om i kosovskom policijom. Onda su Amerikanci optužili kosovsku vlasti za strogost. I Kosovo je jedno vrijeme bilo pod tihim sankcijama američko-europskim. A onda je lani, u 9. mjesec, Vučićev povjerljivi čovjek skupa sa 30 ljudi provalio na Kosovo. Istim putem koji su nekad išli četnici. Tamo su nastradali, ubili su ih, Vučićev čovjek je preživio, u Srbiji je uhićen, onda je pušten da se brani sa slobode, ali kao ne smiješ nigdje pobjeći. Sarajevski atentatori su pobjegli svi. I Srpska, ne znamo gdje su oni. Vučić u Briselu i Vašingtonu izgleda kao vrlo moćni balkanski lider s kojim se pregovara, jer ako hoće, može donijeti trajni mir između Srbije i Kosova i time stabilizirati Balkan. Vučić Ukrajini šalje streljivo, jer u Srbiji postoji streljivo sovjetskog kalibra. Time se dodvori Amerikancima. Europljanima obećava da će priznat Kosovo, ali to obećava 2012. Srbija je 2012. dobila status kandidata. Časna riječ, priznat ćemo Kosovo, ako nam dati status kandidata. Pa ne može Srbija priznat Kosovo, ne može Srbija vječno ostati na nebu. Ta priča s nebeskom Srbijom je vrlo ozbiljna i opasna. Dakle, povijest nije za zezanje. New York Times je u svibnju prošle godine objavio 12 stranica transkripata. EUPOL je prisluškivao Vučića i njegove ljude. Ima u transkriptu kako se rješavaš protivnika. Kaže, ubiješ ga, onda ga samilju. Da se to spali. Katastrofa. Dobro. Bližimo se kraju. Ovdje piše živ je bojnik. Ovo je Vojislav Tankosić. Vojislav Tankosić je poginuo 1915. Braneći svoju zemlju. Kad je Austro-Ugarska napala Srbiju, on je lojalno branio svoju zemlju i to zaslužuje priznanje, jer je branio Srbiju.
Bez obzira što je Srbija kriva za Prvi svjetski rat. Bojnik nije živ, ali je major živ. I koja je to poruka? Danas, ako je major živ, majica košta 120 kuna u Srbiji. Možete je naručiti na internetu. I neko ko dođe s majicom, major je živ. Kakav je to mentalni sklop? Sve ono što sam pričao malo prije. Četnici su heroji, pa naravno da su četnici heroji. Ovo je sveučilišni udžbenik, srpska četnička akcija. Dosta je tu, prilično je, recimo tako, točni su podaci, ali je hvalospjevno. Ali ima unutra jedna epizoda knjigu sam pročitao, nakon toga sam je spremio, poslao sam je 4, 5 prijatelja. Ajde otprilike ovako. U Makedoniji jedan četnički vojvoda se ratovao sa osmanskom vojskom. Svi su mu četnici poginuli. On je potrošio svo streljivo. Slomio je mač. I onda se zaklao pred osmanskim vojnicima da ga ne bi uhitili, da on ne bi otkrio tajne. Povukao u knjizi je, vidite, to je hrabar junak. Meni je to jezivo. I što će misliti neko ko na fakultetu čita ovo? Molim lijepo, Bože sačuvaj. Dakle, moja knjiga služi da se prema ovome odnosimo hladno, racionalno i domoljubno. Ne kao Britanci, jer oni misle o Britaniji, nego Hrvati, mi mislimo o Hrvatskoj. Jedan od mojih prijatelja, on je umro davno prije nego sam se ja rodio, umro je davno prije nego što smo se mi svi ovdje rodili. 1913. U Hrvatskoj je došao Lazar Marković, beogradski odvjetnik, koji je sa sobom nosio, sjećate se onih novčanica od 1000 dinara. Nosio je sa sobom novčanicu od 1000 dinara i dijelio medijima. Svi su uzeli novce. Osim Frana Supila. Jer je znao što stoji iza tih novaca. Iza te priče o Jugoslavenstvu stoji Velika Srbija. Drugo, Frano Supilo je kasnije u Prvom svjetskom ratu. Supilo je se sam obrazovao. 4 jezika. Cijenili su ga u Europi, molim lijepo. Nikoga tako ne cijene u Europi kao što su danas iz Hrvatske. On je od ruskog ministra vanjskih poslova je doznao da je potpisan Londonski ugovor kojim je dio Hrvatske, pola hrvatskog Jadrana dano Srbiji, pola Italiji. Ko je u Hrvatskoj danas tako domoljuban? Tako sposoban da bude kao Supilo? Vama ostavljam odgovor, ali mi trebamo biti kao Supilo. Hvala vam što ste imali strpljenja, a vrlo rado ću odgovoriti na pitanje.